Dobar dan svima. Želim vas obavijestiti o prvoj velikoj institucionalnoj oporbenoj pobjedi u ovom sazivu Hrvatskog sabora. Pobjedi koja u potpunosti razotkriva i staje na kraj samovolje Gordana Jandrokovića i odbora za Ustav Hrvatskog sabora, koji u svom djelovanju zajedno krše prava oporbenih saborskih zastupnika. Naime, Ustavni sud je objavio odluku u kojoj je potvrdio suprotno stavu Gordana Jandrokovića i odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav da Poslovnik Hrvatskog sabora ima snagu zakona i da ga ima pravo predložiti svaki saborski zastupnik. Dozvolite mi da ukratko podsjetim gdje je problem nastao. U ožujku ove godine predložila sam reformu rada Sabora kako bi osnažila Sabor, omogućila građanima da kroz njega ostvare svoja prava i popravila njegov ozbiljno narušeni ugled u hrvatskoj javnosti. Gordan Jandroković, koji je svoje predsjedanje Hrvatskim saborom posvetio tome da od njega napravi cirkus, onemogućio je da moj konstruktivni prijedlog uopće dođe na dnevni red. Kada sam ga upozorila da je njegovo postupanje protuustavno, uputio me na odbor za Ustav, koji je nakon saslušane argumentacije, umjesto da je stao na stranu činjenica, očekivano stao na stranu svoje vladajuće većine i potvrdio odluku Gordana Jandrokovića. Nakon toga bila sam prisiljena, zajedno s gotovo ujedinjenom cijelom oporbom, 68 saborskih zastupnika, pravdu potražiti na Ustavnom sudu. No, ja vas ovdje pitam, s obzirom da je u mom slučaju pravda bila spora, ali ipak dostižna. Ako jedna saborska zastupnica treba tražiti zaštitu Ustavnog suda da bi mogla uopće obavljati svoj posao, što u ovakvoj državi poklopljenih ključnih institucija koje su u potpunosti politički kontrolirane može za sebe očekivati obični građani. U polemici u Saboru povodom ove teme Gordan Jandroković upitao me hoću li mu se ispričati kada se otkrije da sam bila u krivu. S obzirom da je u ovoj situaciji on bio u krivu, ja od njega neću tražiti javnu ispriku. Ne zanima me patetična teatralnost, ali ono što od njega očekujem je da u prvom tjednu zasjedanja Hrvatskog sabora, nakon ljetne stanke, odmah uvrsti moj prijedlog u tjedni raspored Hrvatskog sabora i to kao prvu točku o kojoj će se raspravljati, a ne neku od onih koji idu u ponoćne sate. To ne treba učiniti zbog mene i zbog toga što je Ustavni sud presudio da ne obavlja svoj posao u skladu sa Ustavom. To treba učiniti i trebalo je odmah učiniti zato što je to ono što dugujemo svim građanima Republike Hrvatske. Jer kako da mi njih uvjerimo da bismo znali upravljati kvalitetnije ovom zemljom ako prije toga nismo u stanju počistiti ispred vlastitih vrata. Sabor, ključna demokratska institucija u parlamentarnoj demokraciji, pretvoren je u cirkus i njegov ugled srozan je do kraja. Gordanu Jandrokoviću ovako stanje stvari odgovara i zato sam nije predložio izmjene poslovnika koje bi unaprijedile rad Sabora. A kada je jedan sustav i cjelovit prijedlog došao od saborske oporbe, uvrijeđen time što je sada bjelodano da sam ne obavlja svoj posao, niti vrši reforme u interesu hrvatskih građana, on je išao toliko daleko da spriječi jednoj zastupnici da se za njezin prijedlog uopće čuje. Da se u skladu s time nameće opravdano pitanje hoće li barem jednom u ovom sazivu Sabora postupiti kao častan čovjek i dati ostavku na mjesto predsjednika Hrvatskog sabora. A njegov primjer trebao bi slijediti i cijeli odbor za Ustav koji bi trebao zamijeniti svoje članove i u koji bi konačno trebali biti izabrani oni članovi
koji su u stanju obavljati svoju funkciju ozbiljno i u skladu s činjenicama, a ne u skladu s njihovim iskrivljavanjem s obzirom na ono što odgovara HDZ-u. Ovo je prva velika, ozbiljna, konkretna, institucionalna pobjeda oporbe u ovom sazivu Sabora, koja pokazuje kraj samovolje Gordana Jandrokovića i do kraja samog saziva Sabora dogodit će se ono što je i cilj ovog prijedloga. U Hrvatskom saboru, u sabornici, imat ćemo konačno raspravu o tome kako popraviti rad Sabora i kako vratiti Hrvatski sabor hrvatskim građanima koji su u njemu birali svoje predstavnike.